Stablo jabuke i grm ruža rasli su jedno do drugoga u vrtu. Kada je došlo ljeto, grm ruža procvjeta najljepšim cvjetovima, pa se svakoga dana stao hvaliti. Ja sam najljepši, stalno je govorilo stablo. Ja sam najljepši, ti si možda veći, ali ja sam najvažniji. Ja sam najljepši, pa sam samim time i najvažniji. A stablo je slušalo, pa reče: moj prijatelju, ljepota je jedno, ali ljubaznost, dobrodušnost, nešto sasvim drugo. Kako to misliš? Govorio je grm ruža. Pa kako to misliš? Pa ja ljudima dajem ono što njima najviše treba. A stablo jabuke reče: vidjet ćemo. Došla jesen, a na granama se pojavile predivne jabuke, zlatno-žute jabuke. I tu jednoga dana prolazila grupica djece, pa privučeni tim jabukama uđoše u vrt i stadoše se smijati i skakati oko stabla. A jedno dijete, nestašno kao svako dijete, uzelo jedan kamen, pa ga odluči baciti na stablo, ali stablo je promašio, ali je udario granu. Grana se zatresla, a jabuke popadaše na tlo. A djeca se stala smijati, veseliti, pa svako dijete uzelo jednu jabuku i pošli su dalje svojim putem. Samo jedan dječak primijetio onaj grm ruža, pa privučen njegovom ljepotom, odluči on ubrati jedan cvijet. I kako je za cvijet posegnuo, tako je, ubo se na trn. I sve tako mršteći se i gledajući za tim grmom, otišao je dalje za svojim prijateljima. Kad su se udaljili, stablo jabuke pogleda taj grm ruža, pa mu reče: moj prijatelju, vidiš li sada, kad netko želi tvoj cvijet, ubode se, a ja dajem svoje jabuke čak i onima koji mene gađaju kamenjem. Evo, dragi moji pratitelji, željela sam vam na ovaj način danas podijeliti s vama priču, a ne na onaj klasičan način kako to radim svaki tjedan. Evo, željela sam priču ispripovijedati i tako vas pozdraviti i na ovaj način zahvaliti vam za svaki like, svako srce, svaki komentar, svako dijeljenje. I želja mi je da ovaj profil bude mala riznica mudrosti gdje ćete moći pronaći ono što vam je potrebno. Nešto lijepu riječ, neku smjernicu, neku utjehu, neku mudrost i hvala vam još jednom na tome. Evo, svaki dan imamo izbor biti grm ruža ili stablo jabuke iz priče. A ja vam želim da vam ovaj tjedan bude lijep, produktivan i uspješan, tako da i vi i svi oko vas mogu uživati u plodovima vašeg rada. Eto, želim vam lijep dan. Pozdrav od Bajko Pričalice.